Sarajevo je danas začutalo. Pod nebesima sivim kao tugom prekrivena duša grada, gradsko mezarje Vlakovo postalo je mjesto tišine, tuge i molitve. Tamo je, u prisustvu stotina ljudi, ispraćena Aida Softić, doktorica, specijalizantica urgentne medicine, kćerka, sestra, prijateljica, heroina u bijelom mantilu. Imala je samo 33 godine, ne bilo kakvog života. Života u kojem su dani brojani dežurstvima, noći brigama za tuđe živote, pogledi okrenuti ka onima koji su dolazili ranjeni, uplašeni, izgubljeni, a ona ih je dočekivala s osmijehom koji uliva nadu. Nije ona bila samo doktor, bila je ona neko ko ti bez riječi kaže: tu sam, ne boj se, borit ćemo se. 30. jula, jedan od onih dana kada se sunce umori ranije, dok se vozila putem Foča, Sarajevo, kod sjeračkih stijena, put koji bi trebao biti put života i povezanosti, postao je mjesto tragedije. Na Aidin automobil se sručila stijena, sudar prirode i sudbine, i više nije bilo otkucaja, više nije bilo osmijeha. U automobilu je bio i njen otac, povrijeđen, ali živ. Aida nije preživjela. Smrt ove mlade žene nije samo lična tragedija jedne porodice, niti je samo gubitak za Zavod hitne medicinske pomoći kantona Sarajevo, gdje je radila. To je rana za sve nas, jer izgubili smo nekog ko je znao kako izgleda borba za nečiji posljednji dah, nekog ko je to radio srcem tiho, bez svjetla reflektora. Na dženazi su došli svi, porodica, prijatelji, kolege, pacijenti koji su joj nekad rekli hvala, ljudi koji je nisu poznavali, ali su osjetili da je svijet ostao bez jednog od svjetionika. Kolona vozila hitne pomoći stajala je u tišini. Nije bilo sirena, samo bol u pogledu kolega. Njeni saborci iz svakodnevnih bitki s vremenom i smrću sada su nijemi svjedoci odlaska jedne od svojih najboljih. Imami su proučili dovu. Neki su je izgovarali naglas, mnogi u sebi. A svaka riječ je bila molitva da joj se podari dženet, da se njenoj porodici podari sabur i da ovaj svijet ne zaboravi šta je izgubio. Aida nije bila obična doktorica. Aida je jedna od onih koje se ne zaboravljaju. Imala je osmijeh koji liječi prije nego što igla dotakne kožu. Imala je empatiju koja te podsjeća da medicina nije samo nauka, već umjetnost ljudskosti. Kolege iz zavoda kažu da je bila svjetlost dežurstva. Kada dođe Aida, svi znaju, pacijenti će biti sigurni. Ne samo medicinski zbrinuti, već i emocionalno podržani. Znala je kako prići svakome. Djeci, starima, umirućima. Znala je reći prave riječi. I znala je šutjeti kad treba. Šutnju koja govori više od 1000 riječi. Njena ordinacija bila je i utočište. Ponekad i ispovjedaonica. Aida nije brojala radne sate, jer posao nije bio obaveza. Bio je poziv. Nakon vijesti o njenoj smrti, društvene mreže su bile preplavljene njenim slikama, riječima, uspomenama. Ljudi su pisali kako im je spasila roditelja, kako je bila jedina doktorica koja ih je slušala, kako je uvijek nosila zaštitnu masku, ne zato što mora, nego zato što poštuje. Ali uz tugu došla je i gorčina. Cesta na kojoj je poginula poznata je po nesrećama. I svi se pitaju, koliko još života mora biti izgubljeno da bi neko postavio zaštitne mreže? Koliko još mezara mora biti otvoreno da bi se reklo, uradit ćemo nešto? Aida Softić je otišla, ali ono što ostaje, to su tragovi. U ljudima, u sjećanjima, u generacijama koje će tek doći. Bila je simbol da se dobrota ne viče, ona se živi. Da se empatija ne mjeri riječima, već djelima. Da medicina nije samo profesija, već misija. Ona je pokazala mladima da se može ostati u svojoj zemlji i biti promjena. Da nije sve u odlasku, već u ostanku, u borbi, u svakodnevnom davanju sebe, čak i kada ti niko ne kaže hvala. Zato neka ova tragedija bude više od žaljenja. Neka bude poziv. Da cijenimo one koji se svakodnevno bore za nas. Da popravimo ono što je neispravno. Da zaštitimo puteve, ali i ljude. Ako danas osjećaš tugu,
pretvori je u sjećanje. Ako osjećaš bijes, pretvori ga u snagu za promjene. Ako osjećaš prazninu, popuni je dobrim dijelom, nečim što bi i Aida uradila. I kada vidiš neko lice u bijelom mantilu, sjeti se nje. Jer možda upravo ta osoba nosi isti teret, istu posvećenost, isti osmijeh koji liječi. Aida Softić nije samo jedna od nas. Ona je ogledalo najboljeg u nama. I dok Sarajevo tiho diše pod težinom gubitka, neka zna. Aida živi. U svakom životu koji je spasila. U svakom osmijehu koji je izazvala. U svakom mladiću i djevojci koji će zbog nje odabrati da budu bolji ljudi. Ona je sada dio vječnosti, ali i svakodnevice. Neka joj je vječni rahmet, a nama neka je opomena i vječna inspiracija.